Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Stožer za zaštitu i spašavanje u potrazi za lokacijom za smještaj izbjeglica. U nekakvom prvom udaru se jučer baratalo o brojkama od do 3000 ljudi. Sanja Putica je izabrana za predsjednicu zajednice žena Hrvatske demokratske zajednice. Moj osnovni cilj je afirmacija, dakle, žena u hrvatskoj politici, stvaranje jednog boljeg i za žene povoljnijeg zakonodavnog okvira. Večeras tradicionalni borilački MMA spektakl u Gospinom polju. Očekujemo punu dvoranu, dobro navijanje, a objedi će bolje. U Dubrovnik bi po nekim najavama moglo doći oko 3000 izbjeglica, a uslijed toga Stožer za zaštitu i spašavanje započeo je s pripremama za njihov prihvat. Jučer je održan sastanak stožera i Ureda za zaštitu i spašavanje kako bi se analizirala situacija na terenu, odnosno istražile mogućnosti za prihvat izbjeglica ukoliko dođu na krajnji jug. Po nekakvim našim spoznajama koje, kažem, opet nisu službene, mi njih bi u nekom potencijalnom trenutku i mogli očekivati. Nama se kaže da neko vrijeme djelovanja bi bilo unutar 48 sati od onoga trenutka kad bi oni nama javili. Za sad nije poznato dolaze li migranti ili ne, no točnu informaciju o ruti kojom bi krenuli Obuljen očekuje od Ministarstva unutarnjih poslova. Ono što možemo, ono što moramo mi u ovom trenutku napraviti, znači mi moramo biti spremni. Sad će, da li će to biti na Prevlaci, da li će to biti u Metkoviću, da li će to biti neko drugoj lokaciji, znači mi u ovom trenutku se spremamo. S obzirom na njenu izoliranost kao jedna od potencijalnih lokacija za prihvat, nameće se Prevlaka. Policija još uvijek obilazi potencijalne lokacije, tamo naravno postoje nekakvi stari vojni objekti koji bi se eventualno mogli angažirati u tom smislu, ali još uvijek nemamo nikakve konačne informacije da li bi to bili to. Obuljen procjenjuje kako bi na dubrovačko područje moglo doći oko 3000 izbjeglica, a posebno upozorava na utjecaj izbjegličke krize na dubrovački turizam. Sigurno da bi se to odrazilo na sam turizam i sigurno da bi nama bilo i puno bolje da oni uopće ne uđu na ovaj naš prelaz Debeli Brijeg nego da nas zaobiđu. Prije svega moramo biti spremni na prihvat tih ljudi i moramo biti spremni na njihovu želju za tranzicijom. Možemo se samo nadati da se dolazak vala izbjeglica neće negativno odraziti na gospodarstvo i učiniti sve da se to izbjegne, zaključio je Obuljen. Danas je u osnovnim, srednjim i visokim školama, fakultetima i znanstvenim institucijama započeo štrajk prosvjetara, što je rezultat neslaganja sindikata sa Vladom Republike Hrvatske. Štrajk se odvija i u većini dubrovačkih škola, a izuzetak su osnovne škole Mokošica i Marin Getalić, gdje se nastava odvija redovito. Štrajk je izostao i na Dubrovačkom sveučilištu jer je u tijeku predaja završnih radova te se u ponedjeljak održava rektorski rok. Gradska vijećnica i ravnateljica Dubrovačke gimnazije Sanja Putica izabrana je na novu poziciju kojom će, kako kaže, pomoći u afirmaciji žena. Na izvanrednom saboru zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski za novu je predsjednicu jednoglasno izabrana Sanja Putica. Ja bi se u prvom redu zahvalila i članicama stranke koje su podržale taj izbor. Moj osnovni cilj je afirmacija, dakle, žena u hrvatskoj politici, stvaranje jednog boljeg i za žene povoljnijeg zakonodavnog okvira. Zapravo ulaženje žena u politiku je i ne samo hrvatska, nego i europska tema. Stupajući na novu poziciju, HDZ-ova gradska vijećnica ujedno je ušla u predsjedništvo stranke. Inače, Putica je na proteklim lokalnim izborima bila kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika, a u novije vrijeme spekulira se kako bi se upravo ona mogla naći na HDZ-ovoj listi za 10. izbornu jedinicu. Ja zaista ne bih komentirala listu za 10. izbornu jedinicu. Poredak i sastav liste će donijeti stranačka tijela. Moj prvenstveni je cilj sada raditi u okviru zajednice žena, Hrvatske demokratske zajednice, svoga gradskog odbora i gradskog vijeća u kojemu sam vijećnica. Na izbore se pripremaju i druge stranke, a različite ankete pokazuju kako će utrka između dvije najveće stranke u Hrvatskoj biti uistinu tijesna. Započeo je projekt 4M na kojem u suradnji sa splitskom udrugom Sunce radi javna ustanova za upravljanje zaštićenim vrijednostima na području Dubrovačko-neretvanske županije.
4M je skraćeni naziv za kartiranje, monitoring i upravljanje prekograničnom Natura 2000 mrežom na moru. Morska mreža tog područja je biti područje koje je od evropskog interesa na prekograničnom dijelu. Vodeći koordinator projekta je Udruga Sunce iz Splita u suradnji s crnogorskim partnerima Agencije za zaštitu životne sredine i Green Home-om. Glavni cilj projekta je znači naglasiti važnost zaštite očuvanja morskog područja, znači morskih staništa i vrsta koje su od interesa za Europsku uniju. Projekt je prijavljen preko prekograničnog programa IPA Crna Gora Hrvatska. Ukupna vrijednost projekta je 2,5 milijuna kuna, s time što će Europska unija sufinancirati znači 80% od toga projekta. Tako da je ugovorno tijelo u Republici Hrvatskoj Agencija za zaštitu, Agencija za regionalni razvoj. Rad na projektu započeo je u srpnju ove godine. Sad su u tijeku dogovori za prvi kick-off sastanak, znači svih sudionika, koji bi se trebao dogoditi evo kako sada stvari stoje krajem listopada. Aktivnosti prve faze projekta naglasak će staviti na treninge i istraživanje morskih područja, ističe Žan Gradović. Treninzi, odnosno edukacija osoblja koje će provoditi određene aktivnosti toga projekta. Nama je vrlo bitno u ovoj cijeloj priči naglasiti, odnosno poticati ljude, naravno ih educirati, poticati im svijest kako očuvati ta morska staništa koja su nama jako bitna preko graničnom području, znači Cavtata i Prevlake, obzirom da se na tom potezu nalaze stanice Livada Posidonija, koja je vrlo bitna u morskom dijelu radi toga što je proizvođački sika. Glavni problemi su onečišćenja koja ostavlja nautički turizam, kao i ostale brodice koje dolaze, te otpad koji se nalazi na morskom dnu, a ovim projektom, naglašava Đan Gradović, se želi podignuti svijest kako i lokalnog stanovništva, tako i turista, posjetitelja, na koji način mogu zaštititi ono što je nama prevrijedno, ono što nam je u biti Bogom dano. Predviđeni rezultati ovog projekta su razmjena najboljih domaćih i međunarodnih praksi kod upravljanja morskom ekološkom mrežom, te poboljšana prekogranična i međusektorska komunikacija i suradnja u zaštiti podmorja. 25. obljetnica postojanja Caritasa Dubrovačke biskupije obilježena je prigodnim slavljem. Dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić predvodio je misno slavlje na kojem je blagoslovljena slika Blažene Marije Propetog Isusa Petković postala službena zaštitnica Caritasa Dubrovačke biskupije. Mišljenja sam da se naš Caritas razvijao dobro, da je odgovarao naravno ovisno o okolnostima na izazove koji su se pred njim nalazili na jedan adekvatan način, da je izrastao jednu ustanovu vrijednu poštovanja. Biskup s ovom prilikom zahvalio i svim prijašnjim ravnateljima koji su ostavili dio sebe i svog života u radu Dubrovačkog Caritasa. Naravno da zato trebamo biti zahvalni i te zahvalnice su evo, samo jedan simbolični način na koji im želimo dati priznanje za ono što su činili. Temelj Caritasa je ljubav, odnosno otvaranje svog srca za pomoć onima kojima je to potrebno, istaknuo je predsjednik Caritasa Dubrovačke biskupije. Njegovo značenje se mijenjalo i ovih 25 godina, nije isto njegovo značenje danas i recimo onim ratnim godinama, ali jedna konstanta jest tu, a to je nastojati pomoći i pružiti pomoć svakome onome kojemu je ta pomoć potrebna. U ime grada Dubrovnika zamjenik gradonačelnika primio je zahvalnicu za doprinos u radu Caritasa Dubrovačke biskupije. Mi smo tu otvorenog srca i uvijek ćemo biti široke ruke kada je Caritas u pitanju. Unatoč teškim i kriznim vremenima, Caritas Dubrovačke biskupije će nastaviti pomagati ljudima i pružiti im pomoć kada je to najpotrebnije. U organizaciji Upravnog odjela za turizam, pomorstvo, poduzetništvo i energetiku Dubrovačko-neretvanske županije i Malvasije Dubrovačke Karaman, javnosti je predstavljena restaurirana butelja iz Dubrovačke Republike. Istražujući arhivske spise, profesor Veselić i doktorica Lonza pronašli su dva ključna dokumenta vezana uz projekt. Radi se o troškovnicima iz 1757. i 1792. godine u kojima se izrijekom u dijelu troškovnika koji govori o desertima koje su konzumirali tadašnji ljudi za stolom, koji su bili knezi, njegovi uzvanici, da se kušala desertna dubrovačka malvasija. I upravo na tom tragu htjelo se vidjeti o kakvim je buteljama riječ. Ova butelja koju mi danas imamo je obiteljsko vlasništvo obitelji Veselić Nika i Veselić Iva iz Pridvorja. Temeljem literature D'Ambrel koji je napisao knjigu Antique Bottle Wines, dakle, utvrdio je da se takav tip butelje proizvodi u Engleskoj negdje u razdoblju od 1690. do 1720. godine. Istovjetne butelje, čak tri primjerka, sačuvane su u Oxfordu, kod vlasnika jedne taverne.
Orešković i njegove kolege došli su na ideju da bi bilo dobro pokušati restaurirati tu butelju. U tom smislu kontaktirali smo gospodina Perovića iz Muzeja antičkog stakla iz Zadra, on je to napravio uspješno. Finalna ideja projekta je proizvesti replike i desertnom slatkom malvasijom puniti iste, te ih plasirati na tržište kao ekskluzivni dubrovački proizvod. Ipak postoje neki detalji koji bi svakako utjecali na cijenu. Razmišljamo o stupnjevanju i kategorizaciji takvog jednog proizvoda, da jedan dio toga proizvoda bude dostupan, ajmo reći, i prosječnom građaninu, ipak malo dubljeg takulina, rekli bismo, a onaj drugi dio da bude baš ekskluzivan proizvod koji, ja se nadam, će prihvatiti protokoli i ovoga grada i svih jakih kompanija koje posluju u ovom gradu. Butelja je povijesni predmet koji svjedoči povijesne istine koje daju ukupnu vrijednost samom predmetu. Početak razvitka samih boca za čuvanje, znači za pohranu i zrenje vina. Do tada, u recimo 16. i prvom dijelu 17. stoljeća, ove su se boce upotrebljavale prvenstveno kao možda mjerne jedinice i kao posude, staklene posude za serviranje vina. Kako je riječ o predmetu s početka 18. stoljeća koji nije bio fragmentiran, opsežnu restauraciju nije bilo potrebno raditi. Večer prije velikog spektakla 10. izdanja Noći gladijatora održano je službeno vaganje boraca kao uvertira u borilačke priredbe. Uoči tradicionalnog borilačkog MMA događaja koji će se održati u Gospirom polju, sinoć su na konferenciji za medije predstavljeni parovi boraca. Borbe će biti spektakularne, tu je dosta mladih boraca našeg kluba koji počinju karijeru, želimo ih prezentirati gradu i našim sponzorima, ljudima koji nas prate 10 godina. Noć gladijatora je tradicija, to je jedina sportski spektakl u Dubrovniku. Noć gladijatora sastoji se od 11 borbi koje su podijeljene u 4 amaterske i 7 profi borbi, od čega će 3 biti između Hrvatske i Ukrajine, a glavna borba odnosi se na dvoboj Mara Peraka iz Dubrovnika i Ukrajinca Jurija Gorbenka. Trenirao sam par treninga, ali sam nedavno imao borbu prije 2 mjeseca, tako da nisam nikada van treninga, uvijek se mogu potući. Tako da i 2 runde su po 5 minuta, inače sam navikao na 3 runde radi, tako da mi neće biti problem. Sav prihod od ulaznice ići će u humanitarne svrhe. Do sad smo prodali nekih 1700-1800 karata, još ćemo tih 200 čuvati sutra za ulaz da imamo, ali skupa s parterom bit će nekih 2000-2500 ljudi, nikad neće biti punije. I očekujem pobjedu vas, mislim, to ne bi bio buraz, mislim drugčije. To je dio, smo htjeli okrenuti na drugu priču, da se vidi da nije to samo nekakva borba i ovo i ono, da je to malo ljepše, malo drugačije, da to ima neki smisao. U budućnosti klub, nadamo se da će ići u jednom uzlaznom putanji. Eto, sutra očekujemo punu dvoranu, dobro navijanje, a pobjedit će bolji. Nakon jučerašnje i noćašnje kiše, danas je na dubrovačkom području bilo umjereno oblačno s povremenim sunčanim razdobljima. Što nas očekuje za vikend, saznajmo u vremenskoj prognozi. Sutra će na Jadranu biti djelomice ili pretežno sunčano, u unutrašnjosti većinom oblačno, mjestimice s kišom. Puhat će slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu umjerena na sjevernom dijelu i jaka bura, na južnom umjeren sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka uglavnom od 10 do 14, na Jadranu od 14 do 18, a najviša dnevna od 13 do 18 na kopnu te od 20 do 24 stupnja Celzijeva na obali i otocima. U našoj županiji sutra će prevladavati malo oblačno, danju sunčano uz slabu buru i zapadnjak. U zraku će biti oko 23, a u moru 22 stupnja Celzijeva. U gradu će tijekom jutra biti vedro i sunčano, a poslije podne ponegdje mala naoblaka. Najniža jutarnja temperatura 13, a dnevna 23 stupnja Celzijeva. Nedjelja i početak novog tjedna trebali bi donijeti vedro i sunčano vrijeme, uz malu naoblaku i slab jugozapadni vjetar, te temperaturu zraka koja će se kretati oko 23 stupnja Celzijeva. Razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike još uvijek bi mogle uzrokovati umjerene tegobe meteoropatima i kroničnim bolesnicima.
Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Sutra smo s vama u Dubrovačkom tjedniku, emisiji koja donosi pregled zbivanja u tjednu za nama. Do tada, srdačan pozdrav!